Dobrodošli u emisiju iz srca Europe izravno iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu. Današnji gosti su hrvatske zastupnice Ivana Maletić i Dubravka Šuica te hrvatski zastupnik Ivan Jakovčić. Ja sam Alen Legović, dobrodošli i hvala što ste se danas odazvali našem pozivu i što ste danas s nama u studiju. I ovo su teme i pitanja na koje danas tražimo odgovore. Bosna i Hercegovina aplicirala za članstvo u EU, što aplikacija znači za građane BiH, a što za Hrvatsku. Hrvatski zastupnici o napretku Srbije, gdje Beograd treba intenzivirati svoje napore. Stagnacija eurozone, prijeti li ta stagnacija oporavku Hrvatske? Literatura o fondovima Europske unije, što treba znati i pročitati u knjizi EU projekti, od ideje do realizacije. Rezolucija o razvoju otoka, čemu se mogu nadati stanovnici hrvatskih otoka. A razmjena iskustava tvrtki iz komunalnog gospodarstva, kako podići kvalitetu života u Hrvatskoj. Mogućnost nepovjerenja tehnologije u hrani za dojenčad, što mogu učiniti europski zastupnici. I za kraj, ako stignemo, pozabavit ćemo se i neodgovarajućim statusom i uvjetima rada skloništa za napuštene životinje u Europi, kako zaštititi i podići standarde za rad azila za životinje i u Hrvatskoj. No, krenimo redom. Bosna i Hercegovina predala je aplikaciju za članstvo u Europskoj uniji. Sada je na redu Europska unija i Europska komisija koje moraju odgovoriti na zahtjev za članstvo. Neovisno o tome kojom brzinom će se odvijati proces europskih integracija Bosne i Hercegovine, što zapravo znači aplikacija Bosne i Hercegovine za njezine građane, a što za Hrvatsku, gospođo Šuica? Mi smo danas vrlo sretni što je jučer uspjela Bosna i Hercegovina predati aplikaciju. Smatramo da to nije možda neki jako važan potez ako bi ga gledali strukturno, međutim to je vrlo važan potez motivacijski i za građane Bosne i Hercegovine i za njezine lidere, za vodstvo Bosne i Hercegovine. Dugo smo čekali, dugo je Bosna i Hercegovina bila u zapečku. Sad su se stvari pomakle s mrtve točke nakon novog britansko-njemačkog pristupa, nakon nove komisije, gospođe Mogherini, gospodina Hana, ali i konsenzusa u predsjedništvu Bosne i Hercegovine su sva tri člana predsjedništva i sve tri komponente zapravo suglasne i jučer smo dočekali taj trenutak da je gospodin Čović kao predsjednik predsjedništva predao aplikaciju i to kredibilnu aplikaciju za ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Naravno, to je tek početak i očekuje Bosnu i Hercegovinu ogroman posao. Sjećamo se što je Hrvatska prošla. Dakle, sad je prvi korak dobiti avi, nakon toga nastaviti pregovore, otvarati poglavlja. Neće to biti jednostavan zadatak, to su svi jučer naglasili. I ja vjerujem da će Bosna i Hercegovina krenuti dobrim putem i prema NATO-u i nadam se prema Europskoj uniji. Gospodine Jakovčić, kako vi ocjenjujete aplikaciju Bosne i Hercegovine? Pa evo vidite, dok neki žele izaći iz Europske unije, Bosna i Hercegovina želi ući u Europsku uniju. O tome smo jučer baš razgovarali, kako postoje zemlje koje žele biti članice Europske unije za razliku od onih koji žele izaći iz Europske unije ili barem najavljuju referendume. Ja mislim da je naravno za stabiliziranje čitavog Balkana, Zapadnog Balkana, to sjajna vijest. Naime, dva puta u raspravama u parlamentu rekao sam da ću otvoriti najveći šampanjac kojega mogu naći negdje kada i zadnja zemlja Zapadnog Balkana postane članica Europske unije. To će značiti i stabilnost i prosperitet za sve građane i sve zemlje na Zapadnom Balkanu, a to je apsolutno nacionalni interes naše zemlje. Ono što tu treba još naravno dodati, pitanje je kakva će Europska unija zaista biti u trenucima kada će Bosna i Hercegovina, nadajmo se, postati članica Europske unije. Ali to je proces koji će trajati godinama, ali tu smo mi da ih podržimo i vjerujem da će to biti dobra poruka za sve građane Bosne i Hercegovine. Nakon Bosne i Hercegovine posvetit ćemo pozornost i Srbiji. Na plenarnoj sjednici u Strasburu početkom veljače prihvaćeno je izvješće o napretku Srbije u Europskom parlamentu. Gospođo Šuica, kako vi komentirate to izvješće u Europskom parlamentu koje je podnio njemački zastupnik David McAllister? Gospodin McAllister je izvjestitelj za Srbiju i mi smo bili vrlo zadovoljni iz gotovo svih stranaka na način na koji je podnio izvješće. Postignut je određeni napredak i ove godine i smatramo da je to dobro. Kao što je gospodin Jakovčić rekao, želimo da sve zemlje Zapadnog Balkana malo pomalo
uđu u Europsku uniju. Mi, Hrvatska, pitali ste malo prije što Hrvatskoj to znači, mi se osjećamo i smatramo se mostom prema takozvanoj regiji i želimo pomoći zemljama i našim iskustvima, znanjima i sada našim bivanjem i djelovanjem ovdje u Europskom parlamentu da što prije uđu zbog naravno i njihove prosperiteta i budućnosti, ali i zbog sigurnosti, što je još možda puno važnije. Što se tiče samog izvješća, imali smo možda i neke primjedbe, ali smo tek smo uglavnom popravili amandmanima i zadovoljni smo na način na koji je izvješće prezentirano. Međutim, od Srbije se još puno očekuje. Ja sam rekla na plenarnoj sjednici, dug je popis zadataka koje još Srbija treba ispuniti. Iz Hrvatske, iz našeg aspekta, mi ipak očekujemo da se konačno dođe do kulturnih dobara koja su otuđena iz Hrvatske ili da se bar zna njihova sudbina, a još više nas zanima sudbina naših nestalih u Domovinskom ratu i to je nešto na čemu će hrvatska strana sigurno inzistirati. Ne želimo reći da ćemo praviti bilateralne probleme kao što smo mi imali probleme prilikom ulaska, ali u svakom slučaju potrebno je te stvari razriješiti najbolje na razini bilateralnoj, ali uvijek nastojimo spomenuti to u izvješćima. Isto tako brinemo i o našoj manjini, brinemo o zastupljenosti Hrvata u Skupštini Srbije i ostalim tijelima u Srbiji, a i sudbina Vojvodine, ali i vojvođanskih Hrvata, ali i svih onih koji tamo žive, s obzirom na različitost i kulturološku i svaku drugu Vojvodine je zanimljiva i mi smo je posebno istakli. Naravno i pitanje hrvatskog jezika. Puno je tu tema za koje želimo da se postigne određeni nivo koji je prihvatljiv u svim europskim zemljama, pa se to očekuje i od Srbije. Odnos i zaštita manjina u Srbiji su vrlo bitni. Ističu to svi zastupnici. I vi ste, gospodin Jakovčić, naglasili da autonomija Vojvodine ne smije biti upitna. Pa da, jer upravo autonomija Vojvodine daje jamstva manjinama i daje jamstva da će oni imati pravo koristiti svoj jezik. Nemojmo zaboraviti da nakon Europskog parlamenta upravo je regionalni parlament Vojvodine onaj parlament koji koristi najviše jezika. 6 jezika. I to je paradoks, a to je fenomen u stvari u Europi i zato takva Vojvodina, interesi Hrvatske naravno, ali je interes i Srbije. Ako govorimo o demokratskoj Srbiji, kojoj treba naravno reći da treba razriješiti i pitanje pravosuđa i pitanje slobode medija i niz drugih pitanja koje Hrvatska morala razriješiti na putu za Europsku uniju. Dakle, svi podržavamo put Srbije prema Europskoj uniji. To je u interesu naše zemlje, to je u interesu građana Srbije, ali naravno morat će se ispuniti odgovarajući kriterij. Autonomija Vojvodine je jedan od tih kriterija. Gospodarska situacija također je bitna i u Srbiji, no ona je bitna i za Europsku uniju. Bilježimo stagnaciju eurozone koja pokazuje velike probleme na sjeveru, na primjer, Europske unije, na primjer u Finske. Prijeti li stagnacija eurozone da zaprijeti oporavku Republike Hrvatske, gospođo Maletić? Pa ne možemo zapravo govoriti o stagnaciji jer je ipak riječ o jednom blagom rastu eurozone. Stope rasta koje se predviđaju u novim zimskim ekonomskim prognozama su na razini 1,6 i 1,7, odnosno 1,9% BDP-a za 2015. 16. 17. Finska tu najslabije stoji, zaista je negdje na nuli, 0,2% ima najniže projekcije stope rasta. Inflacija je vrlo niska zbog niske cijene energenata. Stanje na međunarodnom tržištu je tako da zemlja kod kojih se očekivao veći rast zapravo ne bilježe te velike stope. Ovdje prvenstveno mislim na Kinu, pa onda Europa gubi i dio svojih izvoznih tržišta, pa to naravno utječe i na gospodarstvo u Europi i naravno da se sve to odražava i na Republiku Hrvatsku. Međutim, kad gledamo države s kojima se trebamo uspoređivati, a to je 10 država, ja najčešće njih uzimam u usporedbu iz 5. vala proširenja, znači naše susjede, Mađarska, Slovenija i onda Češka, Slovačka, Poljska, Litva, Latvija, Estonija, Rumunjska
Rumunjska, Bugarska kad su ušle 2007. u Europsku uniju. Dakle, te države bilježe značajne stope rasta. Recimo Češka 2015. 4,5% ili Rumunjska 3,6%, Poljska 3,5%. U 2016. se i veće predviđaju, znači za Rumunjsku čak 4,2%. Rumunjska je inače država koja je po razvijenosti ispod Republike Hrvatske, ali sa ovim stopama rasta ona će nas brzo prestići jer su predviđanja za nas vrlo niska. Mi smo na 1,8%, maksimalno za 2016. 2,1%. Ove projekcije su nastale na temelju procjena dokumenata koje je predala bivša vlada i onog što se događa u Republici Hrvatskoj i trendova iz prošlog razdoblja. Nadamo se da će sad s novom vladom, s novim pristupom i investicijama i fiskalnoj konsolidaciji i općenito strukturnim reformama i uređenju sustava, da će doći do novih projekcija i do boljih rezultata kakve postižu i ove druge države s kojima se zapravo moramo uspoređivati i čiji tempo i ritam mi moramo hvatati jer mi imamo poput njih puno neiskorištenih potencijala koje kad stavimo u funkciju možemo ostvariti te skokove u rastu. Za oporavak gospodarstva u Hrvatskoj bitni su i fondovi Europske unije i sredstva koje Hrvatska može iskoristiti, no to do sada nije bilo idealno i dovoljno učinkovito. Zbog toga je nedavna knjiga sa izdašnim informacijama o fondovima Europske unije ugledala svjetlo dana, a realizirali su je skupina autora pod vodstvom zastupnice Ivane Maletić. Evo, knjiga se nalazi ovdje kod nas i vjerojatno ste ju vidjeli u mnogim hrvatskim prodavaonicama i knjižarama. Gospođo Maletić, što zapravo treba znati i pročitati u ovoj knjizi EU projekti koja ima podnaslov Od ideje do realizacije? Cilj u biti knjiga je nastala temeljem brojnih upita koji su stizali upravo od naših građana i poduzetnika koji se nisu mogli snaći između tog velikog broja programa koji jesu i inače i u Republici Hrvatskoj i na razini Europske unije i onda smo došli na ideju to na jedan jednostavan grafički način prezentirati, tako da se zaista mogu prepoznati i krajnji korisnici i mogu se iščitati aktivnosti koje se mogu financirati iz pojedinog programa. To je prvi dio knjige. Obimna je zato što ima i čitav jedan praktični drugi dio u kojem je opisano kako pripremiti projekt, koji su elementi pripreme projekta i kako provesti uspješno projekt. Znači, apsolutno čitav ciklus je zatvoren, a na knjizi su radili stručnjaci koji dugo godina, znači još od 2005. rade i na predpristupnim programima pomoći i poslije na EU fondovima, od kad smo država članica. Dakle, zaista smo pokušali nekako okupiti ono najbolje znanje i onda kroz ovu knjigu to prezentirati javnosti. Europske fondove zanimljivi su i otočkom stanovništvu Europske unije i naravno i Hrvatske. U Europskom parlamentu je u tijeku priprema rezolucije o razvoju otoka. Čemu se zapravo mogu nadati stanovnici hrvatskih otoka i koje su vaše smjernice i ideje u toj rezoluciji? Gospođa Šuica. Vi znate da otoci su nažalost periferna područja i Europe, ali nažalost i u Hrvatskoj je to situacija i svakako da se i tom temom bavimo u Europskom parlamentu i jako nam je važno da pokušamo na svaki način osigurati bolji život na otocima, posebno mislim na depopulaciju koja je evidentna i na svim europskim područjima, ali i na hrvatskom Jadranu. Znate da je sve skuplje na otocima, znate da je problem prijevoza, znate da je problem školovanja, znate da je problem zdravstvenog sustava. Dakle, sve to puno više košta na otocima, ali isto tako cilj i Europske unije, odnosno Europskog parlamenta, ali i Europske komisije da se potpomogne život na otocima i čak neke ekstra mjere se uvode koje ne bi bile prihvatljive na kopnenom području, ali za otoke su predviđene razne povlastice kad su porezi u pitanju i tako dalje. To bi se sigurno trebalo primijeniti u Hrvatskoj. Ima nekih potpora i u Hrvatskoj, ali to nije dovoljno da bi se zadržao život na otocima. Ja vjerujem da ćemo slijedom ove rezolucije iz Europskog parlamenta pokrenuti i stanje u Hrvatskoj. A nadam se da će i nova vlada shvatiti da su otoci ogromno bogatstvo i mislim da je sve jasno kad se vidi kako izgleda naša strana Jadrana.
Gospodine Jakovčić, vi dolazite sa najvećeg poluotoka Hrvatske, ali naravno isto imate mišljenje kako poboljšati život građana na hrvatskim otocima. Da, ja sam sudjelovao u izradi ove rezolucije i govorio sam u parlamentu po tom točkom dnevnog reda. Ono na što ja želim upozoriti je da moramo staviti ruku na srce, nije da baš su svi oduševljeni s ovim što mi predlažemo oko otočne politike u Europskom parlamentu. Postoje različite, ne bih rekao političke grupacije, nego prije svega zastupnici iz raznih zemalja koji nisu senzibilni naprosto za činjenicu da je život na otoku sasvim nešto drugo nego život na kopnu. U tom kontekstu mislim da su ovi predlozi koji idu za tim da se daju posebne, pa neki vrši posebni status nekim otočnim zajednicama, na primjer u Grčkoj koja prepoznaje i manji PDV, na primjer na nekim otocima. Hoću reći da takve modele moramo zajednički promisliti kako bismo zaista mogli pametno djelovati, jer ako mi to sada ne napravimo, govorimo sada o Hrvatskoj, činjenica je da čak ni oni otoci na kojima se, da tako kažem, lakše živi, kao što je Krk, kao što je Cres, kao što je Lošinj, kao što je Hvar, kao što je Brač možda i tako dalje, ali ipak je to otočni život, ipak je to to. I zato se ja zalažem za to da i ti veliki otoci, kojih naravno ima jako veliki, kao što je Sicilija ili Sardinija ili Korzika, ali svejedno mi moramo naći jedno zajedništvo u Europi i prema otocima voditi jednu posebnu politiku. Ostajemo na lokalnim i regionalnim temama. U Briselu je nedavno održana konferencija o razmjeni iskustava tvrtki iz komunalnog gospodarstva pod temom kako podići kvalitetu života. Prikazani su vrlo zanimljivi projekti iz Hrvatske, ali i njezinog susjedstva. Koja je zapravo glavna poruka i zaključak bila te konferencije koje ste vi već nekoliko puta bili domaćin, gospođo Maletić, i što možete poručiti primjerice komunalnom sektoru i vodnom gospodarstvu u Hrvatskoj? Pa ono što je jako bitno u ta dva područja, mi imamo čak i zadana mjerila, odnosno kriterije koje moramo ispuniti, i to je u pristupnom ugovoru definirano, vezano uz pristup pitkoj vodi i dovoz do svakog kućanstva i naravno reguliranju upravljanja otpadom i uspostava centara za upravljanje otpadom. Ono što je nedostatak je zaista jedna kvalitetna strategija u kojoj će biti jasno definirano što u kom vremenu treba provesti, ali ono što su kolege posebno istaknule, često kad ima neki plan, on je uglavnom samo na papiru, ne prati ga akcijski plan i priprema projekata koji će biti dobro strukturirani i za koje će se zaista iskoristiti novci kojih ima na različitim razinama Europske unije i iz različitih institucija, jer se za ove projekte centara upravljanja otpadom i onda kasnije energetske učinkovitosti, odnosno korištenja otpada za proizvodnju energije ili nekih drugih građevinskih materijala. Isto tako u vodoopskrbi sredstva mogu pronaći ne samo u EU fondovima, nego i u novom fondu za strateška ulaganja. EIB rado financira takve projekte, EBRD, znači puno izvora financiranja, vrlo povoljnih za to, ali je malo dobro definiranih projekata. Ono što muči često ljude na terenu je što ne znaju koju tehnologiju koristiti. Tehnologija je jako napredovala i često kažu da baš u naše zemlje, u Hrvatskoj i u okruženju, nekako, kažu, Europa gura one zastarjele tehnologije koje oni više ne žele i to se nama kroz projekte zna tako definirati. Ali to je sad nešto čime mi moramo upravljati i definirati drugčije i natječajnu dokumentaciju i postaviti se kroz strateške dokumente na drugačiji način i jasno odrediti što želimo i u tehnološkom smislu. I to nam nedostaje, znači taj iskorak moramo napraviti. Imamo jako puno inovativnih poduzetnika na tom području koji su osmislili dobra tehnološka rješenja koja izvoze u druge zemlje, a ne uspijevaju u Republici Hrvatskoj realizirati i to je ono što moramo promijeniti. Sa komunalne politike idemo na područje hrane. Mogućnost korištenja neprovjerene tehnologije u hrani za dojenčad, poput GMO-a ili nanotehnologije, uznemirili su građane u mnogim članicama. Kakve su vaše reakcije zastupnika i što mislite poduzeti po tom pitanju, gospođo Šuica? Već smo poduzeli Odboru za zaštitu okoliša, sigurnost hrane i javno zdravlje, gdje, nažalost,
Europska komisija predlaže 30% mogućnost 30% šećera u dječjoj hrani za razliku od Svjetske zdravstvene organizacije koja ima limit i granicu za 10% i mi smo postavili pitanje Europskoj komisiji i ja sam se suglasila čak i suprotno većinskom stajalištu naše grupe sa ovim 10% jer smatram da zaista moramo voditi računa o zdravlju. Danas kad imate rastući broj bolesnika od karcinoma, mislim da stvarno moramo voditi računa i o pretilosti, i o GMO-u, i o nanotehnologiji, i označavanju na proizvodima. To je ono za što smo se založili u Odboru za zaštitu okoliša i osobno se zalažem. Čak sam se, moram priznati, uključila i u grupu naših zastupnika protiv karcinoma, Maps Against Cancer, jer mislim da je stvarno zabrinjavajući podatak čak i u Hrvatskoj. I stoga zaista moramo uložiti sve kako bi vodili računa o sigurnosti hrane i kako bi poštivali i Svjetsku zdravstvenu organizaciju i Agenciju za sigurnost hrane. I to je ono na čemu inzistiramo u Odboru za zaštitu okoliša, sigurnost hrane. Mislim da ne može ništa biti važnije od zdravlja čovjeka. I stoga čak ima neke zemlje koje su visoko industrializirane, su u sukobu, mogu reći čak u sukobu interesa. Imamo velike rasprave u našem odboru, ali evo ja sam se stavila na stranu zdravlja. A posebice kad se radi o hrani za malu djecu i dojenčad. Da, naravno. Mislim da o tome, po mom mišljenju, ja sam to govorio isto tako u parlamentu, mi zaista nemamo pravo zbog budućnosti naše djece i generacija koje dolaze, da tako kaže, trgovati industrijskim interesima koje ovdje prikriveno postoje. Ja ću podsjetiti da sam još dok sam bio istarski župan prije 15 godina prvi proglasio Istarskom županijom slobodnom od GMO-a. Dakle, to je bilo naravno deklarativno, da li je netko sadio ili ne, teško je to ili sijao, teško je to provjeriti. Ali ono što želim tu dodati je još nešto. Zamislite kako ćemo mi izgledati ako jedemo klonirane životinje koje su uglavnom se hranile GMO. Postavljam pitanje kako ćemo mi ko ljudska rasa izgledati za 100 godina ako to bude naš put. Dakle, mislim da zaista imamo obaveze prema toj dječici koja je tu oko nas i prema budućim generacijama da ih barem malo zaštitimo od svega onoga što mi izmišljamo i što mi stvaramo i što mnogi ubiru profit od toga što stvaraju. Možda ovdje za napomenuti kako evo, iz ovih tema koje vi otvarate, gospodine Legović, Europski parlament se stvarno bavi svim temama koje su važne za svakodnevni život građana. Ponekad djelujemo jako udaljeni od građana i misle naši i birači i građani da mi se bavimo nekom visokom politikom i nekakvim temama koje njih ne zanimaju, a zapravo svaka tema koja je na dnevnom redu se tiče direktno života građana. I zato ovo je baš primjer možda koji ste dobro izabrali. I evo za kraj govorit ćemo i o neodgovarajućem statusu uvjetima rada skloništa za napuštene životinje u Europi. Kako zapravo zaštititi i podići standarde za rad azila za životinje, a trenutno imamo i probleme između hrvatske i slovenske granice žica koje svakodnevno divljač strada. Gospodin Jakovčić. Da, to je katastrofalno, naravno. Mislim, to smo itekako napali prije svega zbog nas, zbog ljudi smo napali stavljanje te žice zbog političkih poruka. A dogodilo se ono što smo svjedočili smo stravičnim fotografijama. Te jadne životinje zaista stradaju na toj žici između Slovenije i Hrvatske. I ja i ovom prilikom apeliram na slovensku vladu da napokon maknu tu žicu, pogotovo zato što ima toliko kilometara nepotrebno postavljene žice. Što se tiče azila, govorio sam o tome u parlamentu. Možda sam išao predaleko kad sam rekao da bi trebali standardizirati kvalitetu azila u Europi. Ali ako ništa drugo, barem kao ideju. Iznio sam to zato što znam koliko našim građanima znače kućni ljubimci, pa i oni koji, nažalost, završaju u azilu. Dakle, ako smo humani, onda moramo biti, naravno, i imati na umu i dobrobit životinja. Gospođo Šuice. Zanimljiva je tema. Naravno, prije svega ova situacija sa Slovenijom. Nedavno smo bili u Krškom u posjetu slovenskim europarlamentarcima, naša hrvatska EPP delegacija, gdje smo razgovarali zajedno s lovcima iz hrvatskih lovačkih društava i slovenskih koji ističu ovo kao najtežu temu i mi smo se naravno solidarizirali i voljeli bismo i tražili utjecaj naših slovenskih kolega na njihovu vladu da se ta žica ukloni jer ona zaista je ogroman problem i stvarno moramo suosjećati kad vidimo te grozne slike životinja, plemenitih životinja koje tamo ugibaju.
Kad se radi o azilu, interesantan je podatak koji sam čula u raspravi nedavno. Dakle, 126 milijuna kućnih ljubimaca, pasa, mačaka postoji u Europskoj uniji. To je jedan ogroman podatak i vrlo je važno da se oni registriraju, da se ne događa ilegalna trgovina, što je očito na djelu, ali isto tako da se uredno zbrinjavaju. Nedavno smo imali jedan primjer u Hrvatskoj, to je u mom gradu, ne bih željela posebno isticati, bila je jedna afera oko toga, ali sve zato što to nije uredno odrađeno, nisu uredno registrirani, što se razne udruge bave zbrinjavanjem kućnih ljubimaca. Trebalo bi to raditi na način kao što je malo prije smo čuli o komunalnim projektima od gospođe Maletić. Upravo je to jedan od komunalnih problema koji bi trebali na razini lokalne i regionalne samouprave rješavati i sigurna sam da i zato postoje sredstva u europskim fondovima. Samo treba malo više čitati, malo više informacija, međusobne rasprave. U svakom slučaju smatram da treba biti sve registrirano, a sve nadivlje kao što se trenutno događa u određenim zemljama, pa i u Hrvatskoj ne bi bilo prihvatljivo. O ovim temama i onim svim ostalim o kojima smo razgovarali pratit ćemo naravno tijekom ove godine u idućim emisijama. Dakle, aplikacija za članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji, napredak Srbije, oporavak hrvatskog i europskog gospodarstva, najbolje korištenje EU fondova, rezolucija o razvoju otoka te najbolje europske prakse iz komunalnog gospodarstva pratit ćemo naravno i u buduće. I toliko za danas u emisiji iz Srca Europe. Zahvaljujemo na pozornosti vama i dolasku u studio našim hrvatskim zastupnicima. S vama su u otvorenom studiju u Europskom parlamentu u Briselu bile zastupnice u Europskom parlamentu Ivana Maletić, gospođa Dubravka Šuica i zastupnik Ivan Jakovčić. Ja sam Alen Legović. Do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe. Uskoro u emisiji Srca Europe Bosna i Hercegovina aplicirala za članstvo u Europskoj uniji. Što to znači za građane BiH, a što za Hrvatsku? Hrvatski zastupnici o napretku Srbije, gdje Beograd treba intenzivirati svoje napore. Stagnacija eurozone. Prijeti li ta stagnacija o oporavku Hrvatske? Literatura o fondovima Europske unije. Što treba znati i pročitati o knjizi EU projekti od ideje do realizacije? Rezolucija o razvoju otoka. Čemu se mogu nadati stanovnici hrvatskih otoka? Razmjena iskustava tvrtki iz komunalnog gospodarstva. Kako podići kvalitetu života u Hrvatskoj? Mogućnost neprovjerene tehnologije u hrani za dojenčad, što mogu učiniti europski zastupnici. Pitanja su na koje tražimo moguće odgovore u emisiji iz Srca Europe. Uskoro s vama u studiju su hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Ivana Maletić, Dubravka Šuica i Ivan Jakovčić. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz Srca Europe.